pogledajte ovaj prekrasan ručni rad koji je satkan od pregršti bosanskih motiva koji vas sigurno neće ostaviti ravnodušni. Također, ovi naši bosanski motivi svakom domu donosi mir, radost, toplinu i miris davne prošlosti koji su nam naši preci ostavili u emanet. Posjetite našu galeriju Isfahan koja vas sigurno neće ostaviti ravnodušni. Također, mi ovi naše rukotvorine i umjetnine šaljemo diljem svijeta. Možete posjetiti našu web stranicu bosnabazar.com, Instagram stranicu i Facebook stranicu pod nazivom Isfahan Galerija. Dobro nam došli!